Safetbegu Bašegiću možemo govoriti iz najmanje tri ugla. To je Safetbeg Bašegić kao naučnik, Bašegić kao pjesnik i Bašegić kao dramski pisac. Naravno da se o njemu može govoriti iz više drugih pozicija. Bašegić kao političar, Bašegić kao čovjek iz vlasti ili blizak vlasti, privatni život Safetbega Bašegića i sl. Njegov naučni rad samjerava se iz pozicije jednog važnog i velikog bošnjačkog polihistora. On će 1910. godine doktorirati o bošnjačkoj književnosti na orijentalnim jezicima. Do danas to će ostati najznačajnija disertacija od koje uvijek jedan istraživač kreće kada se želi baviti ovom temom. Njegova druga važna knjiga jeste kratka uputa u prošlost Bosne i Hercegovine iz 1900. godine, gdje će donijeti pregled najznačajnijih događaja iz prošlosti Bosne i Hercegovine i naravno dijelo biografskog, povremeno i bibliografskog tipa jesu znameniti Bošnjaci, Hrvati i Hercegovci Safetbega Bašegića. Ova tri dijela predstavljaju neka od najzanimljivijih štiva u ukupnom razvoju polihistoričkog razumijevanja Bošnjaka i Bašegić je udario temelje upravo u ovom periodu početka Austrougarske vlasti i njezine sredine, ovo posljednje dijelo i perioda između dva svjetska rata, u kome će predstaviti ko su to Bošnjaci i koga su to sve imali od najznačajnijih ličnosti u svojoj prošlosti. Na Bajram. Velik si, Bože, tvoja veličina je neizmjerna, pramnju je ništa svesioni svijet. Vječan si, Bože, a sva su druga stvorenja prem vječnosti tvojoj truhla snijet. Moćan si, Bože, moć ti je bezgranična, sve pred njom pada u slabi prah. Strašan si, Bože, sve živo pred tobom strepi i strepnju svoju zove, Božji strah. Divan si, Bože, tvoja divota je zagonetna, u spoj slavuja i bistra vrela šum, najveći čovjek divić ti se reče, divotu tvoju moj ne pojmi um. Blag si, o Bože, tvoja blagost je veličajna, sva dobra ljudska njezin su plod, suzdanjem u nju i mi se jatimo, evo, da mladim silam radimo za rod. Pjesnik Safetbeg Bašegić na samom početku svoje pjesničke karijere oslanjaće se onako kako je bila i praksa u periodu romantizma na južnoslavenskom prostoru. A to je zapravo oslanjanje na usmenu lirsku pjesmu. Upravo kao i svi južnoslavenski pjesnici romantizma, i Bašegić će u svojim prvim pjesničkim okušavanjima osloniti se na lirsku pjesmu i na sevdalinku. Na taj način će pokušati da na jedan romantičarski način u bosanskoj i bošnjačkoj tradiciji uobliči svoje viđenje te savršene drage. Naravno da odnos Bašegića prema orijentalno-islamskoj kulturi nužno je drugačiji od onog odnosa koji će imati hrvatski ili srpski pjesnici tog perioda, koji se zapravo sa orijentom upoznaju preko zapada. Onako kako, na primjer, Jovan Jovanović Zmaj se upoznaje sa Hafizom preko Geteovog prijevoda, za razliku od takvog Zmajevog odnosa ili pristupa orijentalno-islamskoj kulturi, Bašegić na samom izvoru čita, na samom izvoru se napaja i on Hafiza čita u originalu. Njegovo razumijevanje te sufijske poezije na kojoj će utemeljiti svoje pjesništvo onog razvijenog tipa, koje mi najčešće zovemo pojmom hedonistička poezija, jer će on tu malo izaći iz okvirne teme da vino označava ljubav prema Bogu, pa će u njegovoj poeziji vino postati zaista vino koje opija.
pa do onih pjesama u kojima će oslikavati tu svoju Dilber dragu, gdje će imati i elemenata usmene književnosti Bošnjaka i elemenata daleke sufijske orijentalne tradicije koja je naravno nastajala i na našem prostoru. U toj sprezi onoga što je domaće, onoga što je lirsko i onoga što je epsko, Bašegić će napraviti izvanredan balans prema onome što je preuzeo iz orijentalno-islamske tradicije, tako da ovaj period koji najčešće imenujemo pojmom preporodnog doba, zapravo Bašegić i otvara svojom zbirkom Trofanda iz Hercegovačke Dubrave iz 1893. godine. Safetbek Bašegić kao dramski pisac zapravo će pokrenuti jedan novi žanar u bošnjačkoj književnosti, a to je dramski spjev. Budući da dramska književnost nije bila prisutna u književnosti na orijentalnim jezicima na prostoru Bosne, kao što je, na primjer, bila prisutna poezija i sasvim rijetko proza, dramski tekstovi zapravo, kada nastaju u periodu preporodnog doba, nemaju se na šta osloniti u svojoj prošlosti. Zato će ova prva dramska okušavanja u bošnjačkoj književnosti, kakva je drama Abdullah Paša i kasnija Ali Paša, zapravo pokazati jedan Bašegićev odnos prema epskoj tradiciji, prema historiji Bosne i na taj način uobličit će nešto što u teoriji zovemo pojmom dramski spjev. Veliki vezir, veziri i mletački poslanik. Veliki vezir. Predstavljam vam poslanika od države Venecije koja traži da joj damo jednu crkvu s kule dvije. Na granici Herceg Bosne, kad je međa postavljena, to je njujzi pripanulo, ali prije mjesec dana. Tri bosanski derebezi, ukoljica od starina, udariše iz zasjede na četicu Dalmatina. Pa oteše to zemljište, po mom mijenju vrijedno nije, da radi toga izgubimo prijateljstvo Venecije. Mletački poslanik. Presvjetli i premudri gospodine velikih grudi i visoko carsko vijeće, na hiljade dizat ljudi radi takve malenkosti niti je mudro, niti pametno, već naprotiv po vas isto kao po nas vrlo štetno. Ko poslanik dužnost mi je da uvijek međe štitim, republike, i da gledam s bošnjacima ponositim preko vijeća visokoga razmjerice uklanjati, da sa Turskom Venecija radi ničega ne zarati. Dramskih spjevova u principu na južnoslavenskom prostoru ima nekoliko, ali nisu svi uspjeli da dostignu punu zrelost upravo one dramske napetosti koja je obavezujuća za jedan takav tekst. Već zapravo da dramski spjev ponekad, kako je to poznato i u široj literaturi, zapravo više predstavlja jednu pjesmu koja će biti dominantno epska ili narativna u najboljem slučaju, u kojem ćemo određene dijelove, određene segmente teksta imati raspoređene prema ulogama. Za slučaj Bašegićevi dramskih spjevova zapravo dobijamo i neka neobična iznevjeravanja tradicije koja će biti prisutna na južnoslavenskom prostoru, tako da se događa smrt jednog od glavnih junaka u polovini predstave. Zapravo, takav odnos prema inovaciji književnog i kulturnog nasljeđa Safetbek Bašegić će sasvim zrelo uspjeti da uobliči za potrebe romantizma u okviru bošnjačke književnosti preporodnog doba, kojom će zapravo revitalizirati neke teme koje su do tada već bile zaboravljene, a jako su važne za razumijevanje prošlosti Bosne.